Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju Obrtnik i partner. Za danas smo vam pripremili mnoštvo obrtničkih priča, reportaža i najavu nadolazećih događanja. Stoga predlažem da se udobno smjestite i ostanete uz nas. U današnjoj emisiji Obrtnik i partner pogledajte. Predstavljamo vam jednu mladu poduzetnicu koja u Hrvatsku donosi londonske trendove uljepšavanja. Vodimo vas na manifestaciju Dojdi osmaš i otkrivamo koliki je ove godine interes za upis u obrtničke škole. Posjetili smo seminar Smepas 2 te doznali kako obrtnici i mali poduzetnici besplatno mogu doći do konzultantskih usluga. Vodimo vas u obiteljski obrt Segedi gdje tata i kći zajedničkim snagama proizvode vodoinstalaterski asortiman. A da bez alata nema ni zanata, dokazuje priča o obrtu Profial. Ostanite uz nas! Dok mnogi mladi u potrazi za poslom bježe u inozemstvo, jedna mlada poduzetnica odlučila je napraviti upravo suprotno i London zamijeniti Zagrebom. Tako u tretmanima ljepote u kojima su uživale slavne klijentice poput glumice Sijene Miller, od sada mogu uživati i naše dame. Ovoga tjedna posjetili smo prvi hrvatski studio za threading obrva, koji od samih početaka naginje inovativnim metodama njege kože i ekskluzivnim tretmanima. A sve to zahvaljujući bogatom iskustvu vlasnice Manuele Picard, koja se nakon 8 godina provedenih u Londonu odlučila vratiti u Hrvatsku. Pa u principu vratila sam se sa jednog sigurnog i jako, jako dobrog posla u Londonu na nešto možda mrvicu nesigurno u Hrvatskoj, gdje su me dosta ljudi odgovaralo, moram priznati, jer je to bilo prije točno 3 godine sada, u vrijeme možda neke malo jače recesije i tako dalje. Počela sam sama i dosta se to bila odluka preko noći. Vrijeme provedeno u Londonu Manuela je iskoristila za edukaciju i specijalizaciju, a upravo se tamo dogodila i ljubav prema obrvama, te fascinacija tehnikom treninga. Tijekom mog rada u jednoj robnoj kući kao šminkerica upoznala sam Indiku koja je zapravo radila threading obrva, što me jako fasciniralo, odlučila sam to naučiti i počela sam s time baviti, znači prije nekih 8 godina. No ovdje nije riječ o običnom čupanju obrva, već tehnici kojom se dlačice uklanjaju pomoću tankog konca. Može se u jednom potezu threadingom skinuti od jedne do doslovce 100 dlačica. Znači, puno je preciznija, radi ravnije linije, puno je brža i sam rezultat puno dulje traje. I ono što je najbitnije, ne ugrožava se sama koža, odnosno sam epitel kože se ne dira kao sa voskom, odnosno pincetom. Tako da se može raditi i kod vrlo osjetljivih koža koje reagiraju, znači kod žena koje su na raznim lijekovima. Ovu metodu koriste mnoge svjetske poznate zvijezde, a neke od njih je uređivala i Manuela. Možda jedna od najpoznatijih je bila Sijena Miller koja je sam uređivala par puta obrve. Ima tu još dosta njih koje su možda poznati u nekom londonskom krugu, to je dosta voditeljica za televizije i glumica. Dolaskom u Hrvatsku početna vizija bila je otvoriti specijalizirani studio za obrve i depilaciju, no s porastom broja klijenata povećala se i potreba za drugim tretmanima. Kroz nekakvih 6 mjeseci je to počeo jedan boom. U principu imamo jednu dosta veliku klijentelu od 10.000 plus klijenata koji su nam vjerni, stalni. Ova brojka svakodnevno raste, a tome u zadnje vrijeme zasigurno i pridonosi nova metoda iscrtavanja obrva, poznatija kod nas pod nazivom japansko iscrtavanje. Ponekad je stvarno potrebno iscrtati obrve, jer neke žene su ili izgubile obrve zbog bolesti prevelikog čupanja, predugog čupanja, jednostavno ih nemaju dovoljno. Znači u tom slučaju se mora iscrtavati dlačice. Japanska metoda je semipermanentno apliciranje pigmenta mikroiglicama koja oponaša prirodan izgled dlačica različitih dužina i debljina. U ovoj metodi se ne koristi aparat, već se dlačice unose u kožu jako plitko posebnim nožićem. Sve više i više dolazi do popularnosti čisto radi toga jer najprirodnije izgleda u odnosu na nekakav permanentni make-up. Ova metoda samo je jedan od brojnih noviteta jer ulaganje u sebe i zaposlenike Manuele je na prvom mjestu. Mislim da je vrlo bitno izaći van iz okruga, znači iz svog salona, iz svoje zemlje. Ja volim otići i do Londona i u sljedećih par mjeseci do Amerike, znači na neke seminare, kongrese i tako dalje, jer stvarno oni su ipak još uvijek nekoliko godina ispred nas i jako puno toga zapravo nam predstoji sljedećih par godina, neki novi trendovi, neke nove stvari.
Sudeći po dosadašnjem uspješnom radu ovog studija, vjerujemo kako će novi beauty trendovi vrlo brzo stići i u Hrvatsku. Na glavnom zagrebačkom trgu održana je manifestacija pod nazivom Dojdi osmoš, Zagreb te zove, na kojoj se učenicima prezentiralo 30 srednjih škola. Koliki je interes i koje su beneficije obrtničkih zanimanja, doznajte u prilogu koji slijedi. Kraj školske godine sve je bliže, a za učenike osmih razreda on znači donošenje odluke o nastavku školovanja. 11. put zaredom održan je jedinstveni sajam zagrebačkih srednjih škola, a interes osmašan i ove godine nije izostao. Mislim da je ovo zgodna prilika da djeca koja se trebaju upisati u srednje škole mogu ovdje doći po informacije kako bi bolju odluku donijeli, što bi odabrali, iako pretpostavljam da već imaju neke svoje ciljeve, ali ovo je još jedan dodatak da se lakše odluče. Pokrovitelj manifestacije Dojdi osmaš bio je zagrebački gradonačelnik koji je učenicima poručio: najbolje i najviše u Hrvatskoj potpomažemo sa stipendijama za deficitarna zanimanja. Ovdje imamo preko 2/3 gimnazija, odnosno srednjih škola od 80-ak u gradu Zagrebu, koje snube osmaše da upišu njihove programe. A ja bih poručio osmašima, bili smo svi osmaši, da svi ovi koji snube i svi koji im daju savjete, i se lijepo zahvale, pametan čovjek uči cijeli život i savjet dobar će primiti, međutim da sami odluči. Financijska potpora školovanju za deficitarna zanimanja kroz program stipendiranja već je dala rezultate. Mi znademo da grad Zagreb ne može funkcionirati bez obrtnika i bez obrtničkih zanimanja. Na primjer, zavarivači. Ove godine se povećao interes što je do sad bilo deficitarno, a ima i drugih zanimanja gdje su djeca pokazala interes, a samim time u tim deficitarnim zanimanjima je još dobro što dobe i stipendije i tako se nekako olakšaju školovanje. Zbog mogućnosti zapošljavanja odmah nakon srednje škole, sve se više osmaša upisuje u obrtničke škole. Tako će se u obrtničku školu za osobne usluge ove godine upisati čak 6 razreda frizera, 2 razreda kozmetičara te po 1 razred pedikera i fotografa. Neki nastave dalje školovanje, dok veliki broj učenika ostane u svom zanimanju, radeći vrlo često kod obrtnika kod kojih su i naukovali ili tražeći posao. U zadnje vrijeme jako puno odlaze vani u članice Europske unije gdje dalje traže svoju sreću. Ipak upisi u neke škole izravno ovise o stanju na tržištu rada. Upisujemo 5 razreda, znači oko 150 učenika. Nažalost, u zadnje vrijeme je malo slabiji interes s obzirom na situaciju. Dakle, u graditeljstvu baš trenutno nije sjajno, ali nadamo se da će biti sve bolje i bolje. Nekima od učenika upravo je ova manifestacija pomogla da izaberu koju će školu upisati, dok su drugi odlučivali u zadnji čas. Kad sam bio 8. razred, došao sam na trg i vidio sam štand od građevinske škole i uputali su me u školu. Trebalo mi je dugo, onako ja sam zadnji dan odlučila, na dan upisa sam odlučila šta ću upisat. Dvoumila sam se između dvije škole, ali ipak sam ovu uzela. Nadamo se kako će ova i sve slične manifestacije pomoći hrvatskim osmašima, kojih je preko 50.000, da mudro odaberu svoje buduće zanimanje. Brojne obrtnike i poduzetnike zanima što je potrebno učiniti za uspješan ulazak na tržište Europske unije, te kako zaštititi svoj položaj na tržištu Hrvatske. Odgovore na ova pitanja, ali i mnoga druga, pronašli smo na seminaru Učinite pravi korak u sklopu projekta SMEPAS 2. Postoje 3 vrste tvrtki. One koje pokreću stvari, one koje gledaju što se događa i one koje se pitaju što se dogodilo. Za obrtnike, male i srednje poduzetnike koji žele biti u prvoj skupini, osmišljen je projekt SMEPAS 2, čiji je cilj pružati savjetodavne usluge u području marketinga, razvoja proizvoda i upravljanja kvalitetom, a predstavljanje kroz seriju seminara diljem Hrvatske. We started our project in fact on the first working day of Croatia's membership of the European Union, and therefore we do work with companies also in accessing structural funding. But the purpose of the seminar today is to attract companies of all sizes to come and work with us in marketing and in quality management systems. Upravo su ova dva segmenta poslovanja najvažniji za hrvatske male i srednje obrtnike i poduzetnike, kako za one orijentirane na izvoz, tako i za one koje posluju na domaćem tržištu. We always hear that Croatia enters the European Union, a market of 500 million, but there is another side to that coin, which is that the Croatian market now becomes
totally available to companies from the other 27 EU member states. So on the one hand, it creates an opportunity to enter new markets, but on the other hand, the other side of that coin is that it now creates an opportunity for other companies in other countries to come in and take over this market. Trenutačno je u tijeku drugi od ukupno tri kruga ovog projekta. Ukupno će se obuhvatiti oko 200 korisnika koji će u suradnji s domaćim i europskim konzultantima imati priliku unaprijediti svoje poslovanje. Well, the profile is widespread. We have entrepreneurs from crafts and from small business, manufacturing businesses and service businesses. The size of the companies is in the range from one person, one woman very often, up to almost 250 people. Bitno je naglasiti kako je projekt za sve korisnike besplatan. And we're always telling them there's no money involved, but everything has a price, and the price is the entrepreneur's dedication and commitment and his energy and his time to work with the consultant. Konzultanti su u prvom dijelu projekta već uočili najčešće nedostatke u znanju malih i srednjih poduzetnika. Definitely a lack of knowledge of formal marketing, of systematic marketing. Of course, companies are doing marketing, otherwise they wouldn't exist. But the question is whether this marketing is based on a real strategy, on a more long-term view of the development of the companies and a clear analysis of the business environment, especially a changing business environment. Upravljanje kvalitetom također je izazov s kojim se domaći obrti i tvrtke moraju prilagoditi. Okay, the first part is mainly about the new directives and regulations affecting several industrial products and some services that the companies usually provide. So, because your entrance in European Union, these requirements, these legal requirements are new for some companies, although most of them were aware about these changes. A promjene i prilagodbe su, kažu u SMEPAS-u, nužne u svakom slučaju. Even if you are staying in your national market at the end, the market itself now is common for all the 28 member states. So you have to do some changes in your normal operation, because at the end more products and services will come from other member states. No? Ove su činjenice svjesni u tvrtki Marijan Voće, koja ima 40-ak zaposlenih i posluje već 17 godina. Sudjelovanje u projektu SMEPAS 2 vide kao dobru priliku za edukaciju. Trenutno smo u fazi rebrandinga firme, znači mijenjamo kompletno dizajn ambalaže, logo, samu ambalažu i jednostavno želimo saznati kakve su potrebe tržišta. Drugi krug prijava za sudjelovanje u ovom projektu traje do 23. svibnja ove godine, a treći je planiran za jesen. Tražite li način za stjecanje novih znanja i unapređenje poslovanja, SMEPAS 2 je prilika koja se ne propušta. Jeste li spremni za turističku sezonu? Televizijski sadržaj s programskim paketima na stranim jezicima i bežični pristup internetu u svakom trenutku. Standard je koji svaki poduzetnik u turizmu mora imati. Uz usluge Max TV-a, gdje bih naglasio odličan paket za talijanske goste i Wi-Fi koji imaju na raspolaganju za neograničeno i besplatno surfanje, u našem objektu mogu uživati i kad nisu na plaži. Hrvatski Telekom mislio je i na vrijeme nakon sezone, nakon koje jednostavno možete zamrznuti svoju uslugu televizije i pričekati novu. Posebno je važno što se usluga može ugovoriti sezonski dok traje turistička sezona, a izvan nje ne plaćamo nikakvu naknadu. A pošto je danas važno biti online, ovaj ugostitelj ovog će ljeta svojim gostima ponuditi nešto sasvim novo. E-jelovnik. Našu ćemo ponudu prikazati na tabletima. Tako će naši gosti, dok čekaju svoju narudžbu, moći surfati te se upoznati sa turističkom ponudom Krka putem aplikacije. Više informacija potražite na www.hrvatskitelekom.com/poslovni i spremni dočekajte ljeto. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Znate li što su tiple, obujmice ili brtve? Ukoliko je odgovor da, onda ste se sigurno našli u ulozi sam svoj majstor. Ove sitnice neophodne svakom kućanstvu proizvodi jedan obiteljski obrt u koji vas vodimo upravo sad. U tihim uličicama Donjeg Vrapča već 20 godina djeluje obrt za obradu plastičnih masa Segedi. Njihova je specijalnost asortiman široke potrošnje za vodoinstalaterstvo, a cijela je priča krenula od vlasnika koji je po struci alatničar.
Vidio sam nekakvu šansu svoju da unaprijedim život općenito svoje obitelji i mene. Pokrenuo sam u taj obrt, onda je bilo to daleko lakše, nažalost to više nije. Znanje i praksu Drago je stekao u Elektrokontaktu, jednoj od vodećih alatnica u bivšoj državi, nakon čega je položio i majstorski ispit. To je bio nekakav splet sretnih okolnosti da sam tamo izučavao svoj zanat i da sam bio među pravim ljudima, pravim majstorima koji su me naučili prave vrijednosti, su mi pokazali. Danas se u asortimanu obrta nalazi 80-ak proizvoda kao što su razne brtve, gumice, setovi za montažu sanitarija, kao i različiti plastični ulošci, odnosno tiple. Sam svoj majstor princip primjenjuju i u poslovanju. Moj dio je posla sve, od radnika, transportnog radnika, majstora, direktora, komercijaliste, a tako i posao moje kćeri koja mi pomaže kad god treba za bilo što uskoči, ali najviše u komercijali. Dragina kći Tatjana završava studij projektnog menadžmenta i dok su njezina dva starija brata odabrala sport, ona se najbolje snašla u radioni. Pa eto, možda je čudno što sam žensko među ovim strojevima i mašinama, ali eto, uz dva starija brata i tatu pomagala sam sve što je od početka bilo potrebno. Dio robe izvoze na tržište Bosne i Hercegovine, gdje već 15. godina surađuju s jednim velikim lancem trgovine keramikom i sanitarijama. U Hrvatskoj svoju robu teško mogu plasirati u velike centre, no trude se biti konkurentni kvalitetom i cijenom. Znači, ostaje nam nekakvo tržište manjih trgovina, naših domaćih, domicilnih, tu pokušavamo robu plasirati, s tim da moramo biti, znači, unutar tih cijena uvoznih. Znači, ja nisam ništa skuplji, a kvaliteta mi mora biti bolja. Kao i brojni drugi mali obrtnici, često se susreću s problemom naplate. U principu, unazad 5-6 godina dosta malih dućana je propalo. Znači, dućana kojima smo plasirali svoju robu, a i ovi koji su ostali ne možemo naplatiti. Nisu to neke velike cifre, niti svote, ali jednostavno ljudi se danas bore za svaku kunu i teško je uopće išta naplatiti. Ipak na 20 godina rada svog obrta gledaju s osmijehom. Lijepo je bilo sve stvarat. Meni je drago kad uđem u ovu radionu, ipak vidim da sam nešto to stvorio sam sa svojom obitelji. Eto, to mi je lijepo. Samo lijepo saznanje da je čovjek tokom godina ipak nešto napravio. Ja volim egzaktne stvari, volim nešto što napravim sa svojim rukama, volim to poslije vidjeti. Uživam u tome. Evo, jednostavno, meni je ovdje prekrasno. Ja volim i gablec volim pojesti u radioni. Nadamo se kako će ova obrtnička obitelj nastaviti svoju tradiciju skromnog i marljivog rada i u godinama koje dolaze. Topli proljetni dani idealni su za sve vrste radova u vašem domu i oko njega. Osim vještih ruku, za to vam je naravno potreban i kvalitetan alat. Stoga vam predstavljamo jedan obrt koji ima rješenje za sve vaše potrebe. Vodeći se starom izrekom kako bez alata nema ni zanata, Zagrepčanin Dubrovko Šaban prije 11 godina otvorio je obrt za trgovinu, servis i iznajmljivanje alata. Htio sam ponuditi sve brendove alata, znači u jednom dućanu, zajedno sa iznajmljivanjem alata, servisom, kompletna usluga, dostava kupcu, građevincu, korisniku na gradilište, na mjesto gdje radi, u radionu. Prednosti u odnosu na trgovačke centre je u tome što kupci kod nas dolaze po stručan savjet, prodamo mu točan alat za namjenu za koju on treba alat. Svoj su asortiman podijelili u dva segmenta, za hobiste i profesionalce. Naši najveći kupci su u biti mali obrtnici, veći obrtnici, veća poduzeća, većinom profesionalci, ali povremeno, znači, dođe i koji hobista po savjet i po alat kod nas. U ponudi imaju vodeće svjetske brendove ručnih, električnih i akumulatorskih alata, kompresora, zavarivačkih alata i elektroagregata. A ako dođe do problema, uvijek su na raspolaganju. Prednost ovakvog vida poslovanja je u tome što svaki alat koji prodamo, stojimo iza njega, znači, sa podrškom servisnom, rezervnim dijelovima, kako za alate koji su kupljeni kod nas, tako i za alate, znači, koji su kupljeni negdje drugdje. Ukoliko vam alat treba jednokratno ili trenutno niste u mogućnosti investirati u kupovinu, i zato postoji rješenje. Nudimo uslugu iznajmljivanja alata kako za profesionalne korisnike obrte firme, tako i za hobiste kojima taj alat nije toliko neophodan, a mogu ga koristiti po cijeni od nekih cirka 200 kuna, alat koji je vrijednosti 6-7 tisuća kuna.
Kupce ove trgovine u posljednje vrijeme ipak najviše privlači jedan pomalo neobičan artikl. U svojoj ponudi odnedavno imamo elektrobicikl. Zanimljivo je to znači da taj bicikl koristi akumulatorsku bateriju kakva se koristi i u akumulatorskim bušilicama istog proizvođača. Ovaj mali obrt s troje zaposlenih polako, ali sigurno gradi svoju poziciju na tržištu. Od 2003. godine od otvaranja obrta do danas imamo tendenciju širenja sortimana jer potrebe tržišta to jednostavno zahtijevaju. Tako da ćemo i dalje nastaviti u tom smjeru zapošljavanjem novih ljudi i širenjem sortimana. Bilo da dolaze po savjet ili novi komad za svoju kolekciju alata, svi su majstori i hobisti i profesionalci i više nego dobrodošli. U poduzetničkim centrima Zagrebačke banke možete naručiti ekskluzivne modele Sony televizora velikih ekrana na 12 rata, Visa Business karticom po posebnim cijenama. Vrhunske televizore možete naručiti za 4776 kuna, odnosno 5999 kuna. Uz TV izaberite bežične slušalice Sony ili produljeno jamstvo od 5 godina. Te modele televizora Sony možete nabaviti i uz jednokratno plaćanje Go Business ili Business Mastercard karticom. Ako još nemate Visa Business karticu, ova je akcija pravi trenutak za ugovaranje pod povoljnim uvjetima, bez upisnine i članarine za prvu godinu. Više na www.zaba.hr. Slijede minute rezervirane za vaša pitanja. Zaposlen sam i zainteresiran za otvaranje paušalnog obrta. Htio bih se baviti online trgovinom odjeće koju bih nabavio i zatim tiskao na nju svoj brend. Zanima me, mogu li otvoriti paušalni obrt bez da imam djelatnika u njemu? Što je sve potrebno za otvaranje takvog obrta? Kolika su davanja? Do kolikog iznosa se ne plaća porez? Fizička osoba koja ostvaruje primitke od obavljanja samostalne djelatnosti obrta može dohodak utvrđivati u paušalnom iznosu ukoliko ispunjava sljedeće uvjete. Da nije obveznik PDV-a prema Zakonu o PDV-u. Da nema izdvojenih poslovnih jedinica niti proizvodnih pogona. Da ne obavlja samostalnu djelatnost ugostiteljstva i ili trgovine. Prema tome, možete otvoriti obrt, ali ne u sustavu paušalnog oporezivanja, već regularni obrt s oporezivanjem dohotka po poslovnim knjigama. Kod otvaranja obrta javljate se u nadležni ured za gospodarstvo u mjestu gdje će biti sjedište obrta. Godišnja osnovica može iznositi najviše do umnoška iznosa prosječne plaće, koeficijenta 0,65 i brojke 12. U 2013. godini najviša osnovica iznosila je 61.362 kune i 60 lipa. Popis davanja u obrtu možete pronaći u savjetima na web stranici programa Obrtnik i partner. Za sve informacije u vezi otvaranja obrta možete se javiti u savjetodavnu službu HOK-a. Možete li nam pojasniti bitne odrednice zakonske regulative i uvjeta za otvaranje zalagaonice u Hrvatskoj? Djelatnost zalagaonica u smislu novčarskog poslovanja na temelju zaloga u nadležnosti je Ministarstva financija Republike Hrvatske i istu nije moguće registrirati putem obrta. Djelatnost trgovine rabljenom robom može se registrirati putem obrta, za što je uz zahtjev potrebno priložiti presliku osobne iskaznice i dokaz o pravu korištenja poslovnim prostorom, te naknadno ishoditi rješenje o ispunjavanju minimalno tehničkih uvjeta za prostor. Vrijeme je za vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Hrvatska obrtnička komora ove godine organizira tradicionalne 7. obrtničke sportske igre, koje se održavaju od 15. do 18. svibnja u Malom Lošinju. Sudionici se natječu u malom nogometu, tenisu, stolnom tenisu, kuglanju, potezanju užeta, pikadu i odbojci na pjesku. Završetak 7. obrtničkih sportskih igara predviđen je večeras, kada će najboljim obrtnicima, igračima, biti dodijeljeni pehari. Na ukupno 7 obrtničkih sportskih igara sudjelovalo je preko 4300 obrtnika iz svih županija. Hrvatska obrtnička komora organizira i sufinancira kolektivan nastup svojih članova na 81. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu, koji će se održati od 20. do 26. svibnja u Novom Sadu. Prošle godine u Novom Sadu na 48.300 kvadratnih metara sajamskog prostora nastupilo je preko 740 izlagača iz 25 država, a sajam je posjetilo preko 100.000 posjetitelja. Ove godine na 81. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu Hrvatska obrtnička komora na svojem izložbenom štandu u paviljonu 9 predstavit će proizvode i usluge 33 hrvatskih obrtnika i poduzetnika.
Ministarstvo poljoprivrede donijelo je 3 pravilnika koji reguliraju dodjelu državne potpore u ribarstvu kroz 3 modela. Sufinanciranje plavog goriva, tržišna kompenzacija i poticanje proizvodnje. Financiranje kroz ove modele provodi se od 1. siječnja 2014. godine do 30. lipnja 2016. Prihvatljivim troškom smatra se trošak realiziran nakon 1. siječnja 2014. godine, te svi računi, otpremnice ili deklaracije moraju biti od navedenog datuma, kako bi bili razmotreni za odobrenje potpore. Sve detaljne informacije, novi obrasci te adrese na koje se podnose zahtjevi dostupni su na web stranici Uprave ribarstva. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju objavila je javni natječaj za podnošenje prijava za dodjelu sredstava iz nacionalnog programa pomoći sektoru vina 2014-2018 za mjeru promidžba na tržištima trećih zemalja u 2014. godini. Rok za podnošenje prijava je 31. svibnja. Najviši iznos ukupno prihvatljivih troškova po projektu je 200.000 eura, a razina potpore iznosi do 80% od ukupno prihvatljivih troškova. Detalje potražite na stranicama Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju te Ministarstva poljoprivrede. Na web stranici www.eposlovanje.com.hr može se preuzeti priručnik e-poslovanje za konkurentnost malih i srednjih poduzetnika. Web stranica i priručnik izrađeni su u okviru projekta e-poslovanje, poboljšanje poslovne konkurentnosti putem elektroničkog poslovanja, faza 2. Glavni cilj projekta je poboljšanje konkurentnosti hrvatskih subjekata malog gospodarstva putem povećanja razine svijesti i upotrebe elektroničkog poslovanja, e-biznis, i elektroničkog trgovanja, e-commerce. Priručnik možete preuzeti u rubrici publikacije na web stranici Hrvatske obrtničke komore. Zbog velikog broja zaprimljenih prijava, Ministarstvo poduzetništva i obrta obavještava sve potencijalne prijavitelje da se od 12. svibnja 2014. godine zaprimanje prijava na mjeru B1 malo i srednje poduzetništvo i obrt privremeno obustavlja. Hvala što ste i danas bili s nama. Ako ste nešto propustili, svakako posjetite stranicu programa Obrtnik i partner, gdje možete prijaviti svoj obrt za sudjelovanje u emisiji i to potpuno besplatno. A besplatno možete preuzeti i našu aplikaciju za pametne telefone, pomoću koje možete pronaći obrte koji su u vašoj blizini. Toliko za danas. Lijep pozdrav!